Pomolimo se i za nas koji smo još na putu ovoga života, da nas u svojoj svetoj službi okrijepiš i uzdržiš. U danima smo prisjećanja na one drage osobe kojih više nema među nama. Neki su napustili ovaj svijet prirodnim putem, a neki su bile žrtve totalitarnih sistema, zabluda i ideologija onih koji su se usudili u svoje ruke uzeti Božju pravdu. Takvih je u grobištima na području općine Brdovec jako puno. Naime, žrtve partizansko-komunističkog terora završile su u 11 grobišta na području općine Brdovec, od čega su dva grobišta u Prudnicama i Ključu Brdovečkom dostojno obilježena, a dio žrtava i esumiran. Prilikom četvrtog hodočašća organizacije Hrvatskog domobrana Ogranak Zaprešić, brdovečki velečasni Daniel Hačko je kazao: svakako da posebno ona grobišta gdje još nije ekshumacija, tu su tijela ljudi, to nisu počivališta, niti mjesto gdje je pokopana, da se izrazim tako, neko drugo stvorenje nego Božje stvorenje. Tu su ljudi pokopani i kao takvo dužni smo, pa i prema povelji Ujedinjenih naroda koja sama govori da svaki čovjek ima pravo na dostojanstveni ukop, ima pravo na svoj grob. Ako ništa drugo, to je ljudsko pravo, a još više naša kršćanska dužnost da takva mjesta obilježimo, da se na tim mjestima možemo za te duše Bogu pomoliti i da se mogu upaliti i svijeće i položiti cvijeće. Pa prema onome što imamo u župnoj spomenici, što je pokojni velečasnici Grofski zapisao, nema nekog broja, nije zapisan točan broj ili čak ni pretpostavka broja, pa mi kao župan nemamo tu informaciju. Imaju neke pretpostavke prema nekim sjećanjima ili nekim okvirnim pričama koje uglavnom ima Ministarstvo hrvatskih branitelja. Oni raspolažu tom nekom pretpostavkom, ali eto, točan broj se ne može znati, ali s obzirom da, evo, ako možemo prema ovoj masovnoj grobnici ovdje u Prudnicama, gdje je bilo 113 žrtava ekshumirano, mislim da u drugima ne možemo baš smatrati da je manji broj, možemo očekivati oko tog broja možda i veće. Sve ovisi zapravo i kakva su ta grobišta bila. Ivan Vukelić drži da žrtve partizansko-komunističkog terora neće otići u zaborav. Imamo još puno posla. Ovo je samo jedna od 11 grobnica koje smo uspjeli ekshumirati, no sve grobnice su obilježene. Znači, prije nekakvih 3 godine uspjeli smo uz pomoć ministarstva i postrojbe Hrvatske vojske sva grobišta snimiti dronovima, obilježiti GPS, tako da neće otići u zaborav, jer morate biti svjesni da godine rade svoje. Svjedoci umiru, sve manje ljudi uopće zna gdje su ta mjesta. Isto tako, sva ta grobišta su najčešće na nekakvim zabačenim mjestima. Tu ljudi nisu iz poštovanja vjerojatno niti obrađivali te njive, to su gustiši, to je zaraslo žbunje, tako da mnogi danas više niti ne znaju gdje je to. Velim, uspjeli smo uz pomoć ministarstva ta mjesta obilježiti, tako da i kad nas ne bude, netko će to znati gdje je, a vjerujem da će postojati volja i da se konačno to i ekshumira. A da te nevine žrtve doista ne bi otišle u zaborav, nađite malo vremena i otiđite do Prudnice i Ključa Brdovečkog, upalite svijeće i pomolite se za njih. A mi poručujemo, ne ponovilo se nikada i nikome.